Naravno, bolest je bitno utjecala i na broj stanovnika. Protiv bolesti su se, evo, s obzirom da su ovako nekakvi zimski dani, borili na razne načine. Službeni savjeti dalmatinskih vlasti su naravno tražili da se ljudi klone domaćih lijekova kao što su rakija, luk, slane srdele i da se, dakle, u slučaju vrućice, da se povuku u kuću, piju čaj od bazge ili od domaćih trava ili vruće mlijeko i u slučaju, dakle, da bi bolest duže potrajala, pozovu liječnika. Nije se čak na ljude ni apeliralo da odmah zovu liječnika, jer liječnika nije bilo dovoljno, nego tek kad bi stanje postalo vrlo teško. Međutim, zanimljivo, unatoč tim službenim obavijestima, recimo, većina trgovaca pićima je uredno u novinama reklamirala vermut, konjak ili vino u to vrijeme kao izvrstan lijek protiv španjolske gripe. Dakle, uredno su takvi oglasi neprekidno objavljivani. Sad možemo, dakle, u takvoj stanji, znači, s jedne strane problem glad, epidemija, dolazi ipak do odluke Narodnog vijeća u Zagrebu od 29. listopada. Očekuje se, naravno, potpisivanje primirja. Austrija već pristala na mir sa silama Antante. Narodna organizacija za Dalmaciju, dakle, to je pandan Narodnom vijeću u Zagrebu, u takvoj situaciji onda 30. listopada preuzima sve državne urede u Splitu i daje nalog Narodnom vijeću u Zadru da oni preuzmu austrijsko namjesništvo u Zadru. Zadar je do tada bio glavni grad pokrajine, u njemu je bilo sjedište pokrajinskog sabora, sabor je imao svoj odbor kao svoj izvršni organ, međutim, sama austrijska uprava išla je preko namjesništva kao glavnog organa ispostave središnje vlasti. I sad dolazi na ovu uobičajenu formulaciju kojom se poslužuje moj ravnatelj, koja je tako uobičajena u historiografiji, ako nije točna, to je ta da je Split postao glavni grad Dalmacije nakon što je Zadar okupiran, odnosno zbog okupacije Zadra. Ja sam svojim istraživanjima došla do potpuno suprotnog zaključka, datum mi tome proturječe, da se, moram priznati, kako uvijek očekujem da će ljudi reći, e, dobro, to ti kažeš jer si Spličanka. Jako mi je drago što je potpuno neovisno od mene do istog zaključka došao i kolega Ante Bralić u Zadru. Naime, sjedište je preneseno u Split prije nego što je talijanska vojska ušla u Zadar. Već je i narodna organizacija uspostavljena u Splitu. Uspostavljena je doista zbog političke situacije u Zadru. Da se vratim unatrag u vrijeme narodnog preporoda u Dalmaciji. Narodna stranka tadašnja je uspjela preuzeti sve općine osim Zadarske. Zadar je ostao jedino sjedište u jedino mjesto u kojem su autonomaši imali većinu. S krajem 19. stoljeća autonomaška stranka se zapravo preformulirala u talijansku nacionalnu stranku i tako je na neki način u Zadru i dalje na vlasti bila talijanska stranka. Općine su na svojim područjima bile hrvatski jezik uvele kao službeni i samim time su ga uvele i u osnovne škole. Međutim, u pokrajinskoj upravi, upravo zbog otpora Zadra, hrvatski je kao službeni jezik uveden tek 1911. godine. To je uzrokovalo činjenicu da su i oni činovnici iz drugih dalmatinskih općina koji su se osjećali ili smatrali Talijanima, bilo zbog porijekla, bilo zbog toga što su školovanjem talijanizirani, tražili premještaj u Zadar. I Zadar je na neki način ostao vrlo čvrst bastion, dakle, talijanske stranke. 1918. godine u njemu su uspostavljena dva narodna vijeća, dakle, Narodno vijeće Hrvatsko i Konzilio Nacionale kao talijansko narodno vijeće. S tim da je Konzilio Nacionale preuzeo vlast u općini. No, Narodno vijeće je uz podršku iz Splita preuzelo namjesništvo.
Tako da je u Zadru postojala u tom trenutku nekakva dvostruka vlast. Naravno, talijanska općina je pozvala i talijansku vojsku. I tu sad nekako leži problem. Dakle, kronološkim redom 30. studenog Narodna organizacija za Dalmaciju preuzima austrijske urede, daje nalog da se preuzme i vlast u Zadru i 1. studenog je namjesništvo prenijelo svoje ovlasti na Narodnu organizaciju u Splitu. S obzirom da je Narodna organizacija nekakva ipak šira organizacija, dakle, oni tada sazivaju sastanak Narodne organizacije na koji su pozvali sve političare koji su mogli doći. Točan popis nije poznat, nije sačuvan. Naime, gotova sva građa zemaljske vlade za Dalmaciju izgorila, sva građa koja je bila u Splitu, ali je sačuvana građa koja je bila u Zadru. Tako da, zahvaljujući ovoj građi koja je u Zadru, možemo ipak pratiti slijed zbivanja. Sazvan je dakle sastanak za 2. studeni na kojem je osnovana zemaljska vlada za Dalmaciju. Kod te zemaljske vlade isto se nekako dosta često u novijoj historiografiji navodi da je nastala samostalno bez naloga iz Zagreba. Ta tvrdnja potječe iz sjećanja Josipa Smodlake, ali je u potpunoj kontradikciji sa suvremenim izvorima. Zašto je Smodlaka to napisao? Njegova sjećanja su pisana mnogo kasnije od događaja o kojima govore. Na kraju 2. svjetskog rata on je u međuvremenu sa svim svojim nekadašnjim suradnicima došao u sukob i cijeli niz, ne samo ova, nego cijeli niz teza koje on tamo iznio je prilično upitan. Stoga, naravno, najpametnije je vratiti na one izvore koje su sačuvani. Prema telegramu kojeg je Narodna organizacija poslala u Zadar, oni su imali ovlaštenje iz Zagreba, koje su dobili također brzo javom Narodnog vijeća iz Zagreba. Taj originalni nije sačuvan ni u Zagrebu, ni u Splitu. Dakle, postoji samo ovo posredno svjedočanstvo. Međutim, u svim službenim dokumentima zemaljska vlada za Dalmaciju se uvijek pozivala, dakle, na činjenicu da je osnovana po nalogu Narodnog vijeća u Zagrebu. Smodlaka nikad nije objasnio ako nije bilo naloga zašto su se onda uporno na taj nalog pozivali, ali to onda ostavljam za neku drugu raspravu. Dakle, 2. studenog imenovana je vlada u Splitu. Još uvijek je i Zadar formalno pod tom narodnom vladom. Vladu su u prvi mah činila trojica. Josip Smodlaka, Vjekoslav Škarica i Ivo Krstelj. S obzirom da će se ova dvojica prvo spomenutih s vremenom povući iz različitih razloga, kao jedini predsjednik zemaljske vlade kasnije će ostati Ivo Krstelj. 3. studenog potpisano je primirje u Padovi. Prema uvjetima tog primirja, snage Antante trebale su uspostaviti mir na područjima Austro-Ugarske, osigurati demobilizaciju. A što se tiče područja koje je Italiji obećano Londonskim ugovorom, njega su trebale također zauzeti snage Antante dok mirovna konferencija ne riješi to pitanje. E sad dolazimo do 2. problema. Vjerujem da većina zna, ali evo, za svaki slučaj možemo i ponoviti o kojem području se radi. Radi se znači o kopnenom dijelu Dalmacije, sjeverno od crte razvodnice između Krke i Cetine. Dakle, sve ono što pripada slivu Krke i Zrmanje bi bilo pod talijanskom vlašću. Te svi otoci osim Brača, Šolte, Čiova i Drvenika. Dakle, samo oni koji su neposredno pred Splitom i Trogirom. Da je i realizirano primirje onako kako je prvi čas potpisano, dakle da ga zauzimaju snage Antante, to ne bi možda za zemaljsku vladu bilo problematično. Međutim, međusobnim dogovorom između sila Antante,
Ustanovljeno je da će to područje zaposjesti Italija zato što su njene jedinice najbliže području Dalmacije u tom trenutku. I tu onda naravno će nastati problem zato što Italija neće samo zauzeti područja u ime Antante, nego će nedugo nakon zauzimanja područja i proglasiti okupaciju. Istog dana kad je potpisano primirje, talijanske snage se počinju kretati, ulaze u Trst i jedan brod uplovljava u Zadar. Okupacija Zadra će biti proglašena tek nakon što dođe ipak više talijanskih brodova, dakle 3 dana kasnije. Zato kažem, dakle, kronološki Zadar je ipak okupiran, dakle, 4 dana nakon što je uspostavljena zemaljska vlada u Splitu, strogo gledano. Dakle, da se dalje vratim na problem talijanske okupacije, jer on će biti zapravo velik za cijeli prostor. Zemaljska vlada u Splitu nije imala što napraviti na to. Italija je dolazila kao jedna od sila Antante i oni su mogli zapravo jedino protestirati ne protiv toga što Italija zauzima to područje, nego protiv toga što su Talijani, dakle, čim bi doveli veći broj snaga, ne onaj prvi čas kad bi ušli, ali nakon nekoliko dana u pravilu zauzeli sve općinske urede, smijenili općinsku vlast, što nisu smjeli po uvjetima primirja, i proglasili priključenje Italiji. Protiv toga, dakle, zemaljska vlada u Splitu piše niz prosvjeda i Talijanskom ministarstvu vanjskih poslova i Narodnom vijeću u Zagrebu. Narodno vijeće, naravno, u tome podržava, pa i ono upućuje vlastite prosvjede i drugim silama Antante, s tim da onda dalmatinska vlada zapravo moli da ne bude, dakle, Italija ta koja zaposjeda područje, nego neka barem to bude bilo koja druga članica Antante ili sve zajedno neka pošalju snage. Tom zahtjevu neće, naravno, biti udovoljeno. U takvoj situaciji oni 6. studenog onda preko vlade Bosne i Hercegovine upućuju i molbu srpskom zapovjedništvu i srpskoj vladi da se pošalju i odredi srpske vojske u Dalmaciju. Narodno vijeće je već istu stvar u Zagrebu, već istu stvar učinilo za svoj teritorij, ali zbog problema sa zelenim kadrom. Ovdje valja napomenuti da su srpske jedinice se već kretale prema Dalmaciji, ali su zapele u Crnoj Gori. Naime, i zapovjedništvo Antante je jadranskim trupama srpskim bilo zapovjedilo za posjedanje onog dijela Dalmacije koji ne bi pripao Italiji londonskim ugovorom, a i sama crta razgraničenja iz londonskog ugovora, kako je nekako i općenito poznato, je postignuta zato što je drugi dio Dalmacije bio obećan Srbiji. Tako da u svakom slučaju bi oni i ovako i onako došli, samo bi možda došli malo sporije i bez ovog opravdanja sa pozivom od zemaljske vlade. Italija, naravno, je tražila i više nego što je obećano londonskim ugovorom. Posebno su u tome tijekom cijelog rata bili aktivni dalmatinski Talijani. I nakon ovog potpisivanja primirja i uoči i u vrijeme mirovne konferencije u tome će također biti vrlo aktivni. Tu je prednjačio Ercolano Salvi. On se predstavljao kao predstavnik splitskih Talijana. On je doduše, dakle, u vodstvu nekadašnje splitske autonomaške, odnosno kasnije talijanske stranke, naslijedio Antu Bajamontija i 20 godina je bio zastupnik u Dalmatinskom saboru. Međutim, on u taj sabor nikad nije bio izabran u Splitu, jer stranka nikakve podrške više u Splitu nije imala, nego je biran u Zadru. Tako da je onda i dalmatinska vlada neprekidno prosvjedovala protiv njegovih istupanja da on predstavlja Split, upravo demantirajući to činjenicom da on je iz Splita, ali nije nikad u Splitu izabran.